Članovi športskog plesnog kluba Apex treniraju u dvorani izletišta Stara škola u Mirkovcu učeći plesne korake i marljivo se pripremajući za službena natjecanja. Prvo smo ih posjetili u Krapini, bili smo jednom kod njih u Mirkovcu, ali evo, odlučili smo ponovno doći da vidimo što rade. Već smo se gotovo naučili da naši sportaši sa svakog natjecanja donose neke medalje. U stvari ne neke, većinom su srebrne ili zlatne. Tako i s plesačima. Bili smo u Kašlju Starom na državnom prvenstvu Republike Hrvatske u kombinaciji, što znači svih 10 plesova i standardni latinoamerički plesovi. Najozbiljniji, najbolji rezultat u klubu su ostvarili Mateo Kramarić i Petra Kolarić, jel, oni su vice prvaci ovoga, sad već dvostruki ovoga Republike Hrvatske u kombinaciji. I nastupali su još ovoga Patrik Jureša i Laura Vranić, oni su u malo jačoj kategoriji, to jest malo starijoj kategoriji, ovoga bili osmi, što je jednako ovoga skoro onom što su ovi malci bili vice prvaci, i također Dorijan Kramarić i Ivan Mraz, koji su završili na 12. Mjestu, s kojima sam isto jako zadovoljan, s obzirom da su počeli plesati tjedan i pol tek prije tog državnog prvenstva. Vi dalje vježbate ovdje u Staroj školi i vjerujem da ovaj naporan rad će i dalje davati rezultate. Pa vježbamo dalje, da, u Staroj školi. Nadam se da ćemo tu i ostati. S prostorom smo jako ovoga zadovoljni. Ovoga, u Staru školu još bih se htio zahvaliti generalnom sponzoru kluba. To su Mesnice Mraz, jer bez dobrih ljudi sumnjam da bi sve ovo išlo svojim tokom, ne, kako ide i na sreću ovako uspješno. Kad smo lani razgovarali u Krapini, rekli ste da idete po nove medalje i vi ste ih osvojili. Kako je bilo na natjecanju? Super. I što ste plesali, opišite nam malo. Sambu, ča-ča-ča, džajf, pa se zoble i rumbu. Osvojili ste drugo mjesto, je li to bilo teško? Pa malo je. Zašto? Imali je velikih konkurencija i... Zadnje natjecanje je bilo državno prvenstvo, bilo je jaka konkurencija, ostvarili smo dobre rezultate, dobro smo se pripremili i pozivam drugu djecu da isto dođu u klub i da s nama treniraju. Pa na državnom prvenstvu je sve bilo dobro, znači konkurencija je bila jako jaka i teško je bilo ući u polufinale i finale, ali mi smo se dosta dobro pripremali. Ja bih također pozvala djecu da dođu plesati u naš klub. Koji su vam daljni planovi? Pa, čim više medalje osvajati, bolja mjesta, više bodova zaraditi. Mi, to je športski plesni klub Apex, sa suradnjom s kolegama iz Zagreba, jel, športski plesni klub Optimus, organiziramo 28. siječnja, jel, 2012. godine, državno prvenstvo samo u standardnim plesovima. Ono će se održati u Bedekovčini, u onoj novoj sportskoj dvorani. Ukratko, jel, znači, pozivam vas sve koje interesira ples, znači da 28. siječnja dođete tamo i bodrite ovoga naše plesače. Nastupat će najbolji plesač Republike Hrvatske, među inima od poznatih Ištvan Varga. Će prisustvovati i koje kakvi nastupi će biti, pa između ostaloga i pojedini parovi iz plesa sa zvijezdama će također raditi jedan dio šova tamo.